Poštovani gledatelji Kreator TV-a, dobro vam večer, lijepi pozdrav i dobrodošli u emisiju Svijet autosporta. Evo, domaće automobilističke teme ponovno se vraćaju na male ekrane nakon jedne ljetne stanke, a u goste nam je stigao glavni tajnik Hrvatskog auto i karting saveza, gospodin Zrinko Gregurek. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepa na pozivu i lijep pozdrav svim gledateljima. Evo, s vama smo nekako i otvorili zapravo ovu godinu. Bili ste kod nas u jednoj od prvih emisija. Pa evo sada nekako na početku jeseni možemo tako reći da se napravi jedna rekapitulacija dosadašnjeg dijela sezone. Evo, kako bi bila vaša jedna općenita ocjena onoga što se događalo u 2016. na hrvatskim stazama? Mislim da nije sasvim lako bilo kome od dužnosnika u Hrvatskom auto i karting savezu. Dakle, na neki način odgovornoj ili nadležnoj instituciji u Hrvatskoj za oktanske sportove, auto i karting sportove, reći da je previše zadovoljan, a s druge strane ne smijemo reći da smo nezadovoljni. Zašto? Previše zadovoljni ne možemo biti, a mislim da smo to i u prvoj emisiji napomenuli. Gospodarstvo u Hrvatskoj takvo kako je, nažalost, ne može se ne reflektirati na tehničke sportove, a auto i karting sportovi su u toj branši na neki način. Dakle, tako dugo dok imamo problema sa gospodarstvom, sa investicijama, ali ne manjih problema i sa Zakonom o sportu koji još uvijek ne može zbog važećih propisa Ministarstva financija osigura da potencijalni sponzori doista knjiže u troškove ono što bi eventualno u sport na neki način gurnuli. Moramo tu pri tome napomenuti da ništa manjih problema nije bilo upravo sa Ministarstvom financija, jer mjesecima nisu Hrvatskom olimpijskom odboru doznačavali novce. I naravno, HO nema novce, ovo je olimpijska godina, svaka kuna koja je eventualno došla po bilo kojoj osnovi budžet HO-a, naravno da je trebalo prvenstvo omogućiti našim sportašima koji su išli na olimpijske igre. Ovom prilikom, evo, još jednom im treba čestitati. S druge strane, moramo čestitati zapravo i organizatorima svih natjecanja koja su prijavljena i realizirana u ovoj oskudici, financijskoj oskudici. Ništa manje ne treba čestitke uputiti i natjecateljima, dakle vozačicama i vozačima koji su uglavnom iz nekakvih unutarnjih vlastitih sredstava osiguravali novac da bi mogli odraditi ono za što su se spremali godinama, neki godinama, neki mjesecima. To je to. Možda jedna pozitivna stvar koju bi definitivno trebalo istaknuti ove godine je veliki zapravo broj natjecatelja. Dobro, veliki je možda uvjetno rečeno, ali veći od očekivanoga. Na puno natjecanja je bilo puno sportaša, puno natjecatelja i puno automobila se moglo vidjeti. I to je točno. To je ugodno iznenađenje, apsolutno se slažem. Rally koji je bez svake sumnje jedan, ako ne najzahtjevnija disciplina, ali u svakom slučaju jedna od zahtjevnijih, pa i skupih prije svega, pokazalo se da ono čega su se neki pribojavali posljednjih godina, da će upravo rally osjetiti najviše na svojim leđima manjak sportaša, pokazalo se da to nije tako. Dakle, doista je pokazao rally da je kraljica oktanskih sportova. Na opatijskom reliju je bila startna lista više nego respektabilna, ali kad imate stotinjak što strani, što domaći posada, onda je to hvale vrijedno. Evo, čestitka i relijašima, natjecateljima i organizatorima relija, jer je to bez svake sumnje organizacijski najzahtjevnije i najskuplje. Kad ste baš sad evo spomenuli organizatore, da malo se njima posvetimo, čini se zapravo kao da je trenutno možda i lakše natjecateljima naći odgovarajući automobil, natjecati se, ali zapravo da nedostaje jako organizatora. Koji su zapravo ti problemi koji njih najviše muče? Mislim da nam je to svima jasno, a kad se ponavljamo, onda možda nije baš najzgodnije. Rekli smo malo prije, ovo je zahtjevni sport, tehnička grupacija sportova. I naravno da ako govorimo o jednom reliju koji ima od 300 km pa na više, koji ima od 60-70 km brzinskih ispita pa na više,
par stotina ljudi mora biti uključeno ovdje, dugotrajna, višemjesečna priprema, naravno da bez odgovarajućeg financijskog suporta je to vrlo teško. Čak se znalo da se tehničke discipline su posljednjih godina ipak bile ne najposjećenije možda gledateljima, ali sasvim sigurno najposjećenije natjecateljima. Nažalost se ove godine desilo u nekoliko navrata da smo i kronometar i OSV i autoslalom. Imali smo situacija kad više organizatori nisu bili sigurni hoće li im biti ona obećanja koja su dobili kod lokalnih zajednica u okviru koji se organiziraju te tehničke discipline, hoće li im biti doznačena ta sredstva, hoće li jednostavno potencijalni sponzori biti stvarni sponzori. Evo, da se možda dotaknemo svake discipline malo i prokomentiramo situaciju u tim disciplinama. Dosta ste do sad već spominjali reli. Stvarno, od samog početka sezone taj broj natjecatelja je bio najveće, najugodnije iznenađenje, već u Kumrovcu, pa onda reli u Opatiji koji ste spomenuli. To je nekako obilježilo sezonu do sada. I zanimljivost natjecanja po klasama. Je, točno je. Nadajmo se da će se i na reli natjecanja vratiti odgovarajući broj publike u Hrvatskoj, kao što je to uobičajeno recimo u Sloveniji, u Češkoj. Ne želim uspoređivati, naravno, jer u Češkoj je na ERT-u ili na prvenstvu Europe preko 100.000 gledatelja, u Sloveniji je sasvim sigurno 20.000 do 30.000 gledatelja, kod nas je nešto skromniji taj broj, ali bez svake sumnje je u porastu. Dakle, relida, ako bismo išli od nekakvog početka, ako je to početak, da spomenemo krug možda, zadnje 2-3 godine jednostavno je krug na neki način zamro, i nije bilo praktično prvenstva, formalno raspisanog da, ali nije bilo dovoljno ni organizatora, a ni prijavljenih natjecatelja, odnosno vozača i vozača. Ove godine je, zahvaljujući Hrvatskom auto i karting savezu, auto i karting klubu Zanatlija, ali i tvrtki Fleet, dakle rent-a-car agenciji Fleet, pokrenut novi kup pod nazivom Make Road Safe u okviru kampanje međunarodne Make Road Safe, pokrenut je kup pod nazivom Business VIP kup. To praktično se pokazalo kao nekakav inicijator i upućen je poziv i nekim drugim potencijalnim natjecateljima. Dakle, u sedmom mjesecu, koncem sedmog mjeseca, mislim 29. do 31.7. održana je prva revijalna utrka tog kupa, ali je istovremeno dogovoreno da će već na sljedećoj utrci na Grobniku, koja je sad tu pred nama kroz dva tjedna, 24. 25. 9. Bit će uz utrku Business VIP kupa održano i prvenstvo Hrvatske. Evo, naši su gledatelji imali priliku i upoznati taj Business VIP kup kroz reportažu, kroz praćenje tih događanja na Grobniku u srpnju. Evo, možete nam još ispričati što se nakon toga događalo vezano za Business VIP kup nakon Grobnika. Pa revijalna utrka je bila predstavljanja automobila natjecateljskih na Grobniku koncem srpnja, to je točno. Nažalost smo automobile dobili vrlo, vrlo kasno iz tvornice. Opet ugodno iznenađenje, zahvaljujući prije svega entuzijazmu svih onih koji su krenuli i vjerovali da bude taj kup okrenut. Uspjelo se završiti do konca srpnja 10 automobila, još nekoliko automobila do kraja 8. mjeseca i u Beogradu na prvoj utrci praktično kupa prije 2 tjedna bilo je tamo 12 automobila. A kakve su bile utrke u Beogradu? Pa mora se priznati da je prva utrka u subotu bila izuzetno dobra. Dobra u smislu, prije svega, bilo jako toplo. Bilo jako toplo. Nitko od sudionika Business VIP kupa nikad nije bio u Beogradu na Ušću. Nikad nisu vidjeli tu stazu. I naravno da su svi skupa bili onak malo rezervirani u subotu na prvoj utrci, bez ikakvog incidenta, bez ikakvih problema, je završila subotnja utrka, tu je onda proradio adrenalin. Upravo zahvaljujući neiskustvu njihovom, pokazalo se da Ušće sa svojim kratkim dionicama, sa puno kočenja, dovede kočnice
svakog vozila gotovo na rupi izdržljivosti nakon 10 do 12 krugova, a vozilo se 15 krugova. Nažalost se desilo da su četiri vozila malo oštećena, jedno prilično značajno, ne zato što je do sudara došlo, ne zato što su jedni druge udarali, nego jednostavno zbog tog neiskustva i povjerenja u automobil, u kočnice koje to mogu izdržati, desilo se da kočnice, nakon što nisu više izdržale u 14. 15. krugu, auti su odsklizali, nisu na vrijeme zakočili, došlo je do udara u bankine, ali eto, kao što sam rekao, vjerujemo da budu svi automobili bili spremni već za Buzet drugi tjedan. Dobro, evo toliko, sad smo malo se na krug prebacili, samo još da se kratko vratimo reliju s kojim smo zapravo krenuli ovaj pregled. Do kraja sezone prvenstva Hrvatske još su dva natjecanja, oba su u Poreču, od toga jedan reli je onaj najveći hrvatski Croatia reli. Točno, ERT u Poreču, dakle boduje se za ERT, trebao bi biti 31.9. do 1.10. ne? Dakle, koliki će biti broj posada, još je malo prerano o tome govoriti, još nisu zaključene prijave. Očekuje se ne stotinjak prijava, ali do 70 otprilike. Moram napomenuti da Autoklub DT na čelu sa Damjanom Novakom i Danielom Šaškinom, oni su naime predsjednik i tajnik tog kluba, a u suradnji sa kolegama iz većeg dijela Hrvatske, su doista puno učinili da u Poreču ostane taj reli. Dapače, zadnje dvije godine se već prilično intenzivno priča o mogućnosti da i VRC bude održan u Poreču. Točno je da sam ja prošle godine bio na izvjestan način involviran u taj mogući projekt VRC-a. U nekoliko navrata smo razgovarali sa sponzorima potencijalnim, ali među značajnim tvrtkama u Hrvatskoj. Bez svake sumnje, recimo Adris Grupa, Valamar, to su tvrtke koje su u svakom slučaju dovoljno potentne financijski da mogu dobar dio troškova iznijeti na svojim leđima. Tijekom usmenih razgovora pokazali su interes i čak su predstavnici i grada Poreča, i kluba, i Adrisa, i Valamara bili na razgovoru u Njemačkoj kod VRC promotora. Još uvijek to sve skupa nije zatvoreno. Još uvijek se o tome pregovara, jer ako bi kojim slučajem, eventualno do kraja ovog mjeseca, do 27. 28. 9. kad imamo sjednicu World Councila u Parizu, dobili zeleno svjetlo što se sponzorskih sredstava tiče, onda postoji vrlo, vrlo velika vjerojatnost da bi kandidatura za VRC već mogla biti realizirana 2017. E sad, ako ne bi se, ako uspio realizirati taj dogovor, onda će i nadalje biti ERT, kao što je sada, Europski Rally Trophy, koeficijenta 4, dakle najvišeg ranga. Za očekivati je i za, recimo, poželjet Autoklubu DT i našim kolegama da to bude na jednako kvalitetnom nivou organizirano, kao što je to bilo i proteklih godina. Naravno, držimo im palčeve da to prođe što bolje. Napravit ćemo samo kratku stanku u našem razgovoru. Idemo na jedan blok promidžbenih poruka, a onda se vraćamo u svijet autosporta. Jednom kad se probudi osjećaj, raste i širi se iznutra. Puls kuca sve brže i brže. Dovodi do uzbuđenja i oslobađa. Nepobuzdanu strast. Kako bi postala brzina? Koje gorivo koristi vaš automobil? Porsche Vira Ecto iz Lukoila. Love driving. Advan. Yokohama. Kuća izrasta. Razmišljamo kako je što bolje zaštititi, oblikovati prema vlastitim željama i potpuno urediti u vlastiti dom. U svemu tome već 100 godina pomaže vam Samoborka za izgradnju i uređenje svakog doma.
Vulkal, najbolja formula za gume. People who know use Valvoline. Evo nas ponovno u emisiji Svijet autosporta, cijenjeni gledatelji. S nama je glavni tajnik Hrvatskog auto i karting saveza Zrinko Gregurek. U prvom dijelu emisije već smo prošli krug i reli. Možemo reći sad par riječi o brdskim utrkama. Prvenstvo je zanimljivo, dosta je automobila, dosta je natjecanja. To je jedna dobra priča. Pa sasvim sigurno, prije svega imamo i za čelnika brdskih utrka Marina Felana, koji je cijeli život u krugu i brdu i doista je puno napravio unutar Haksa za ovu disciplinu. Mora se iskren biti i reći da su brdske utrke ipak nešto jeftinije od kruga ili relija. Dakle, logično je očekivati da će biti nešto više natjecatelja vozača na brdskim utrkama. Pri tome, brdska utrka u Buzetu, koja je praktično pred nama, drugi vikend se održava, već godinama slovi kao jedna od najbolje organizirano uopće u sustavu prvenstva Europe. U Hrvatskoj nije sporno da bi je trebali smatrati čelnikom organizacijskim, jer osigurati 15 do 20 tisuća gledatelja na utrci bilo koje vrste, na bilo kojem oktanskom sportu, mislim da moramo čestitati organizatoru i reći svaka čast. Buzet je u sve ostalo još i geografski prilično dobro smješten. Nije predaleko od Italije, od Austrije, od Slovenije. Dakle, neusporedivo lakše ipak je stranim natjecateljima svratiti u Buzet nego u Dubrovnik. Napominjem ovdje da i ovaj kup, biznis kup, kojem nije prioritet ostvarivati rezultate, jer ne nastupaju ljudi od kojih se treba očekivati nekakvi svjetski rekordi, ali bit će i na Buzetu, i na Croatia Rallyu, i u Dubrovniku, upravo zato na neki način žele uz taj kup dovesti na ta natjecanja predstavnike tvrtki koje su ipak financijski u ovom trenutku još dovoljno zdrave, da se može očekivati da organizatorima, pa i vozačima, omogućimo susret sa čelnicima tih tvrtki, da im omogućimo direktan kontakt, pa možda bude bilo sreće i neka od tih tvrtki, kad su i direktno involvirani u taj kup, odluči pomoć i sa strane i nekim drugima. Da, eto, kad su brdske utrke u pitanju, još su stvarno dvije jako atraktivne utrke ostale do kraja sezone, a što je trenutno s autokrosom? Zbog čega je ta disciplina došla ovdje gdje je danas, a to stvarno nije tako pozitivna priča? Ne, nije, ali off-road generalno, u što spada autokros i rallycross u okviru FIE, mora se priznati da u pojedinim državama je izuzetno, izuzetno, uglavnom istočni dio Europe, popularan i ima veliki broj zainteresiranih sudionika, vozača, ali i veliki broj sponzora, recimo Češka, Slovačka, čak i zemlje bivše Sovjetskog saveza, recimo koje su prilično egzotične, Tatarsa, ne znam, ima po 50-60 vozila i vozača u autokrosu. Međutim, u zapadnoj Europi taj autokros, možda eventualno u Italiji nešto, ali sjeverni dio zapadne Europe, zapadni dio zapadne Europe iz nekog razloga ne preferira autokros. Relikros da. Mi, nažalost, u ovom trenutku nemamo staza, jer moramo i taj dio spomenuti. Krug se može voziti na grobniku ili se može voziti na nekoj od prometnica koje već postoje. Brdske utrke se mogu voziti na prometnicama koje već postoje. Rally, jednako tako. Specijalni ispiti, dakle, brzinci se voze na prometnicama koje postoje. Autokros i relikros iziskuju posebne staze u koje treba uložiti prilično novaca, a objektivno, doista objektivno,
nisam siguran da se i jedna staza može financirati sama od sebe, zahvaljujući samo natjecanjima. U ovom slučaju mi jednostavno moramo pričekati očito vrijeme kad će netko izgraditi stazu za autokros. Bez treninga to ne ide. Što se tiče tehničkih disciplina, kronometra, autoslaloma, tu je situacija dobra. Pa uvjetno rečeno je dobra. Dakle, te tehničke discipline se jednako tako mogu održavati na poligonima, na zatvorenim prometnicama. Recimo, poznato je da autoslalom u Dubravi već godinama izuzetno posjećen, popularan, zato jer je lokalna zajednica, dakle općina Dubrava, dozvolila da se glavna prometnica Nova Branimirova tamo zatvori. Hoću reći, nije potrebno ulagati velika sredstva da bi se osigural prostor za odvijanje natjecanja. Autokros je nešto drugačije. Dakle, točno je, nema više, imali smo do prije 2-3 godine na autoslalomu više od 100 prijavljenih. Danas je dobro kad je 60-70, ali i oni 100 je zapravo bilo previše za mogući broj sponzora u Hrvatskoj. Još jedna novost 2016. je Kup Haksa, odnosno ono prvenstvo Formula Driver. To su utrke koje se održavaju pretežno u Istri i na Kvarneru. Jako su dobro posjećene, puno je natjecatelja tamo i ono što ste rekli za Buzet, to je ta geografska pozicija. Dolazi puno vozača iz Italije, iz Slovenije, iz Austrije. Kako vam se to čini? Prije svega u Haksu smo svi vrlo zadovoljni time što su dečki koji su pokrenuli Formulu Driver i prvi godinu, dvije, to neću reći ilegalno, ali na nekakvoj ivici između legaliteta i ne organizirali, nije bilo razloga za to i nadam se da bude već ova godina pokazala da sve discipline, dakle ne samo Formula Driver, ubrzanja, drifting, da nema razloga da svi zajedno ne živimo pod kapom Haksa, jer uz sve to što organiziraju, uz veliki broj prisutnih, mnogi naši vozači budu polučili dobre rezultate. Pa ima li razloga da Hrvatski olimpijski odbor takvim vozačima ili vozačicama i vozačima ne pruži mogućnost da ih proglasi državnim prvacima, da imaju odgovarajuće benefite. Dakle, Formula Driver je apsolutno dobro došla, pa velim i ubrzanja, vjerojatno će i drifting, jer i FIA je ove godine drifting uzela pod svoju kapu na neki način. Osnovana je radna grupa i službeni, iako već draft postoji pravilnika za drifting, ali nije još usvojena konačna verzija. Dakle, i to bi trebalo do prosinca ove godine biti konačna verzija. Od iduće godine bi se trebalo već voziti službeno prvenstvo Europe u driftingu. Dakle, sve ono što privlači veliki broj gledatelja i natjecatelja, nadajmo se da će privući određeni broj sponzora, jer bez njih ne možemo. Evo, možemo onda prijeći malo i u međunarodne vode, da se dotaknemo recimo Formule 1. Znam da ste bili sada na utrci u Italiji, velikoj nagradi Italije u Monci, pa eto, kakvi su dojmovi? Mislim da smo do sada u nekoliko navrata već rekli kako je Formula 1, pa prije svega cirkus, posao, u nekim dijelovima Hrvatske to nazivaju šušurom, ali sve to skupa je potrebno, to je točno. Ako govorimo samo o sportskom dijelu, naravno da će sport, mada je malo nezgodno da ja na položaju u VMSC-u u kojem sjedim, spominjem samo svoje osobno mišljenje, ali neka ovdje bude naznačeno da je to moje osobno mišljenje, a ne službeni stav FIE. Točno je da osobnog sam mišljenja nakon preko 20 godina što sam imao sreću biti s tim ljudima, bez VIP gostiju, bez poslovnih kontakata na Formuli 1, Formula 1 ne bi bila to što je. To je prije svega veliki posao i tamo se plaća da bi se moglo doći u doticaj sa ljudima koji nešto znače u svjetskim okvirima. Naravno da sportski dio je bitan,
Ali upravo vi, novinari, mediji, nebrojeno puta ste rekli da je dosadno, da nije interesantno ako je jedan bolid neusporedivo brži od drugih. Dakle, i u Monci, kao u Spa, prije toga na Hungaroringu u Njemačkoj, na bilo kojoj utrci, svuda je isto. Oni koji više ulažu, oni koji imaju više sredstava, prije će popiti šampanjac. Još do kraja godine imamo Meksiko, Brazil, Abu Dhabi. Teško je očekivati da bude i na tim mjestima došlo do nekakve promjene. Može se samo desiti promjena na samom vrhu. Hoće li Hamilton ili Rosberg imati više sreće, imati više sigurnosti u sebe ili u krajnjoj liniji jednostavno više znanja od ovog do sebe. Za 2017. su najavljene i neke promjene u pravilima i o tome se dosta zapravo početkom ove godine pričali kada je gospodin Tot bio u Zagrebu, da je on zapravo dobio i onaj mandat da pokuša nešto još napraviti, promijeniti, pa eto, možda nam nešto i o tome reći. Točno je. Žan i Berni su održali dva sastanka nakon što je on bio u Zagrebu, ne sami, nego naravno s predstavnicima momčadi. Prvi je bio negde početkom 6. a drugi već odmah u Torinu kad smo imali sjednicu FIE. 4 dana smo bili tamo, u ta 4 dana, 2 dana vodili su se razgovori o budućnosti Formule 1. O budućnosti u smislu da treba ipak zadržati nešto niže troškove. Na kraju se izgleda, prema mišljenju nekolicine predstavnika tvornica, pokazalo da smanjenjem zapravo kubikaže na motorima nije se dobilo, istovremeno osiguralo smanjenje proizvodnih troškova, jer sad bi svi htjeli istu snagu iz manjeg obujma motora, motori to teže izdržavaju, nešto više motora se potroši nego ranije. Sportski dio, hoćemo li ga pomaknuti na starting gridu 2, 3 ili 5 mjesta unazad, to je jedan dio. Ali troškovi, financije, na neki način štete malim timovima. Dakle, iduće godine ono što je najvažnije, o gumama se priča naravno, međutim, hoće li tu biti samo Michelin, samo Pirelli ili neko treći ili svi zajedno, to nije toliko bitno. Ali motori, da bi trebali biti nešto glasniji, bi, da neće više biti 1,6, nego pretpostavljam 2,4 motori, da će opet biti atmosferski motori možda manje skupi od turbomotora. Dakle, sve te stvari bismo trebali donijeti kao konačnu odluku početkom 12. mjeseca u Beču. Evo još onda za kraj emisije jedno pitanje. Koji su još važne stvari u nastavku ove godine ili možda početkom iduće godine po pitanju Hrvatskog auto i karting saveza, osim natjecanja? Eto, ima li još nekakvih važnih stvari koje bi trebalo istaknuti? Osim natjecanja, sasvim sigurno ima i sam sustav, odnosno razvoj i održivost auto i karting saveza, odnosno auto i karting sportova u ovom ili nekom izmijenjenom obliku. Naime, iduća 2017. godina, izborna godina, dakle, sasvim sigurno će većina članova, klubova, vozača, onih koji glasaju eventualno ili koji su u poziciji nekakve prijedloge iznositi, morat će vrednovati na ovaj ili onaj način da li je auto i karting sport na način i pod uvjetima u kojima uopće živimo bio dovoljno dobro vođen, odnosno trebali u tom dijelu nešto mijenjati, ako treba, trebali sve, trebali dio, koji je taj dio. Dakle, mi ne govorimo sad o natjecanjima samo, nego upravo da bi se natjecanja mogla održati, pa možda i razvijati, na koji način bismo trebali pokušati u okviru auto i karting sporta, od upravnog odbora pa na niže, nešto modificirati da bude malo lakše ili malo bolje svim članovima HAKS-a. Hvala vam eto na gostovanju u našoj emisiji i puno sreće naravno u svim tim, u realizaciji svih tih projekata Hrvatskog auto i karting saveza. Hvala lijepa na pozivu. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Pratite i dalje Kreator TV. Doviđenja.